Dragi slušatelji, hvala što ste kliknuli na bliske susrete jezične vrste. Ili pritisnuli dodirnik vašeg pametnog telefona. Ja znaš što je dodirnik? Zaslon. Mi smo Anja i Gaj i u ovom kratkom uvodu htjeli bismo vas obavijestiti o sustavu potpore našem radu i zahvaliti na dosadašnjoj potpori. Upravo tako, Anja. Dakle, od ožujka 2020. do danas, svaki tjedan, a nekad i češće, izlaze naše epizode, naša jezična druženja, pa ako smo vas u prošlih više od 115 epizoda zabavili, nečemu naučili, zaintrigirali i želite nam pokazati kako cijenite naš trud i rad, možete nas počastiti kavicom. Upravo tako, Gaj. Putem stranice www.buymeacoffee.com možete nas nagraditi kavicom za 2, 5 ili 10 eura, ovisno koliko kofeina nam želite. A neki od nas su ovisni o kofeinu. Da. A osim jednokratne kavice, možete za 5 eura postati našim mjesečnim pretplatnikom i ostvariti pogodnosti poput privatnih linkova na epizode koje su snimljene, a još nisu objavljene. Više o svemu tome saznajte na www.buymeacoffee.com/bsjv, a link pronađite u opisu svake epizode. I neizmjerno hvala svima vama koji ste nas već podržali, jer vaša potpora nas motivira, drago nam je čuti da dobro radimo, ali i pomažete financirati novu i bolju opremu za kojom, ako smo iskreni, žudimo. A sada nastavljamo naša jezična druženja. Podcast Bliski susret jezične vrste prvi je jezični podcast u Hrvatskoj i regiji. Pratite nas na Instagramu, Facebooku i Twitteru, a pretplatite se na naš kanal na Spotify, Soundcloudu, Apple Podcast, Google Podcast i gdje god drugdje slušate podcaste. Mi smo Anja i Gaj, a ovo su Bliski susreti jezične vrste. Ako li pravedna tad i zaslužna čovjeka vide, odmah ušute svi, zastanu i uši načule, a on upravlja duše riječima i srca miri, kaže nam u Eneidi Vergilije Anja. Da, pjesnikom se rađa, a govornikom se postaje. Poeta nascitur orator fit, ako smo dobro pročitali latinsku izreku, pjesnikom se rađa, a govornikom postaje. Što to u tvojim očima, u tvojim ušima znači, Anja? Pa to je rečenica koju smo puno puta čuli i jako se dobro veže uz današnju epizodu. Bravo Gaj na ideji, moram to ovako javno reći. Danas ćemo govoriti o retorici, govornicima, zapravo i javnim nastupima i mislim da se ovo tiče svih nas na neki način, čime god da se bavite. A kad smo kod toga, dobar dan svim ljubiteljima jezika, svega jezičnog, ljubiteljima govorništva. Da. Govorništvo zanemarena disciplina ili ne, saznaćemo danas. Kad kažemo govorništvo, šta te prvo asociranja na govornike, na govorništvo? Tome prva asocijacija su mi javni nastupi. Netko tko stoji na pozornici i govori. To može biti i neka osoba koja je javna. A je li ti prva ličnost. asocijacija kao politika ili... Ne, nije mi prva asocijacija politika. Iako naravno da se ovo i takako odnosi i na političare i zapravo na sve ljude koji javno istupaju pred kamerama, pred publikom, pred građanstvom. Pred pukom. Da. Držanje govora je nekako u politici prošlosti bilo više zastupljeno nego danas. Danas se toliko ne drže govori. Mislim, imaš dalje procedure i predsjednici i premijeri drže govore, ali nekad je to bilo odlučujuće. A danas je puno nekako i PR ovdje i razne mreže gdje se prenosi nešto intervju i čini mi se da su govori nekad bili radio, naš onaj film King's Speech koji je pokretao rat, jel da, prije to nekako imalo puno više utjecaja u politici, a današnji govori su možda više u, šta misliš, marketingu, pitchu? Da. Ili motivacijski govori? Da, motivacijski govori su dosta zaživjeli, možda ne toliko kod nas koliko na zapadu, ali sve je to, cijela ta mreža, to što si spomenuo, i PR, i javni nastup, i način izražavanja, sve to danas puno zamršenije nego što je bilo prije. Danas je to puno više faktora, pogotovo kad si spomenuo politiku. Tu je sve, sve je uključeno. Kod prodaje vjerojatno govori igraju odlučujuću ulogu i to ćemo pročešljati malo danas kasnije. A šta ti, jesi držala kad govor? Si morala kad držati govor? Jesam, pogotovo u sklopu postdiplomskog studija, konferencijskog prevođenja. Tu smo se baš istrenirali. A to je prevodila si govor? I prevodila i držala kolegama. Na taj te se način natjera da budeš jasan u svom izričaju, u svojoj ideji, da imaš nekakav pristojan ritam. A čekaj, tempo. kakav govor ste morali držati? Svaki tjedan bi bila drugačija tema.
Na primjer, imali smo temu i politike, i gospodarstva, i poljoprivrede, i ne znam, ljudskih prava. Svaki tjedan bi bilo nešto drugo i onda bismo istražili tu temu i na tu temu napisali govor. Znači nema prijevoda u tom slučaju, nego čisto drži govor pred... Ti držiš govor drugim kolegama koji onda taj tvoj govor prevode. Isto tako bih ja prevodila. Došla si s druge strane, tako reći. I onda naučiš i formulirati svoje misli i na materinjem jeziku i na jeziku na koji prevodiš. Jeste učili držati govor? Je li bilo toga ili je više bilo kao... Više je tu bilo, nije baš postojao kolegij koji je bio zadužen za to, ali je bilo dosta konstruktivnih kritika. Poradi na ovome, budi malo jasniji, nemoj toliko žuriti, pazite na mumljanje, nemoj reći danas ću pričati o tome, nego danas ću govoriti o tome. Malo te neke preskriptivizma. Da. Ali u školi kad si odrastala, je li bilo nešto tipa govorništvo? Ste imali neki izborni predmet ili jeste na hrvatskom morali govoriti? Da, nije bilo ničega. Da, često ti ja komentiram u ovim epizodama kako bi bilo dobro da naše školstvo ima XY kolegij. I ovo je jedan od tih koji bi jako dobro došao. U nekim školama imaš, na klasičnoj gimnaziji, vidjet ćemo kasnije, u epizodi smo pripremili, u klasičnoj gimnaziji imaju govorništvo, jer nekako pristoje, ali da klasičnoj gimnaziji to, ali u školama nema nekog govorništva i Škarić, kojeg ćemo dosta citirati danas, kaže da je to zanemarena disciplina, da se previše posvećujemo gramatici i razumijevanju, a premalo jezičnoj produkciji, i to se slažem, to se vidi, to se vidi u nastavi, to se vidi u nastavi stranog jezika, malo ćemo i o tome, malo ćemo nadovezati na epizodu što smo imali ranije, znači nije prvi put da se susrećemo s fonetikom i govorništvom, gošća nam je bila Tena Žganec, fonetičarka koja radi u tvrtci koja priprema ljude za govorništvo, i ona nam je iznijela dosta toga. Ona je kao komplementarna epizoda ovome, malo ćemo se referirati na tu epizodu, ali i o počecima retorike. Dakle, danas govorimo o retorici, jel? Sad, retorika je toliko opširna i povijest i sve. Mi smo nekako uzeli metodologiju da smo uzimali onako komade, pikali smo komade iz različitih izvora, nešto iz povijesti, nešto od Ive Škarića, nešto od marketinga, nešto od retorike i društvo, pa onda nekakva naša iskustva s govorima, s YouTube-a, oni motivacijski govori, ili commencement, znaš one commencement govori. Da. U Americi je to big deal, kao na kraju kad diplomiraju, i u školi srednjoj i na fakultetu kad diplomiraju, onda imaju pozovu nekog govornika, pa dođu i drže im te motivacijske govore. To zna biti smiješno. Čula sam demotivacijski govore. demotivacijske govore. Pa neki jesu, i ja sebe često nađem, zna biti tako jedna mračna noć i onda slušam te govore. Ne, ima stvarno divnih govora, ima onako, to su sve uspješni ljudi i nisu nužno motivacijski govori koliko su onako analogija, znaš. Ovako se to događa kod mene i što sam ja naučio, i prenosi se neka poruka, dosta je tu i komedije, naravno, i dotići ćemo se i toga pred kraj epizode, ali da, jel pamtiš neki govor koji te motivirao? Jel imaš ti tak neko da se vraćaš na YouTube i slušaš nešto? Da, razmišljala sam o ovome i postoje nekakvi govori, tu sam se sjetila tebe, zato što možda se ne sjećam čak ni točne teme ili točne rečenice koja me inspirirala ili dotakla, ali sjetim se da je ta neka osoba koja je držala govor, taj govornik, da je u meni izazvala nekakvu emociju. Da. I da me u tom trenutku inspirirala, i možda se sjećam u kojoj sam fazi života tada bila, tako da se sjetim te osobe. Konkretno, nedavno je to bio jedan komičar, evo čak sam mu zaboravila ime, Amerikanac, koji je održao, tako što si ti rekao malo prije, nekakvu kombinaciju govora i stand-up nastupa. Znači on je kao stand-up komičar je svakako u taj svoj govor uključio i malo humora. Tako da je to sve skupa kroz ozbiljnu temu se isprepleta i taj humor, i to je u meni izazvalo pozitivno. Pa to je kao i podcast, cilj je čak iznad sadržaja, rekao bi ja, da ostavi neku emociju na slušatelju, jer to ćeš pamtiti više nego sadržaj. Sadržaj nikad ne možeš toliko pamtiti, ali možeš pamtiti pjesničke figure, te retoričke figure kojima ti onda nešto približeno na taj način, to je ona boja jezika i to je uvijek lakše zapamtiti. I doćemo do svega toga i idemo krenuti onako sa počecima retorike. Dakle,
Samo da kažemo za izvore danas, pitali su nas često što ne stavimo dole, jer nemamo vremena, znaš, staviti link na izvore, pa danas ćemo se najviše referirati na Škarić Iva, koji je izdao Temeljci, to je temeljac za juhu, Temeljci suvremenog govorništva. To je nekako opća Biblija o govorništvu, jer je onako kompletan pregled retorike od početaka do savjeta o govoru i slično. Da, i on ima čak i svoju školu govorništva. Da. I mi smo baš u sklopu konferencijskog prevođenja, u sklopu tog poslijediplomskog, smo imali nekakve govore koji su njegovi polaznici, to jest polaznici te škole, držali. Znači, oni su vježbali na taj način javni nastup, a mi smo te govore iskoristili za vježbu svog prevođenja. I nešto ćemo što je bilo jako teško. I onda s druge strane ćemo ići do Mirele Španjol-Marković, koja je izdala knjigu Moć uvjeravanja, govorništvo za menadžere. Ne samo zbog prodajnih vrijednosti, nego ćemo vidjeti taj govor kao moć uvjeravanja, alat prodaje, dostizanja cilja, koji ne mora nužno biti vezan za prodaju, može se koristiti i u nastavi. Nekako nam je i onako okvir za sve ovo dali diplomski rad jedan, a to je Prgomet Edite, koji je istraživao govorništvo i kroz svoj diplomski rad je citirala ovi dvoje koje smo naveli. Da. Dobro, Anja, ajmo mi od početka. Što je pobogu retorika? Da, uvijek se referiramo na Hrvatsku enciklopediju, na Bibliju. Na neke bitne izvore. Znači, Hrvatska enciklopedija navodi da je retorika na grčkom govornička vještina, umijeće i teorija govorenja. Umijeće i teorija govorenja, umijeće kako bolje govoriti, teorija što i zašto govoriti. I nastala je u okviru javnog života antičke Grčke, gdje su se pred sudskim, političkim i filozofskim forumima redovito održavala govornička natjecanja. Znači, to možeš zamisliti, ako si bila u Ateni, znaš, tamo dođeš dolje, pa kad govoriš se glasno čuje zbog amfiteatralnog oblika. Tako je, da. I onda oni govorni, da bar mogu ići kroz vrijeme i doći tamo i to čut i nositi one haljine i masline u kosi. Da, ti zapravo samo želiš taj outfit, budi... To mogu bolnici završiti pa ima taj outfit. Da, antičkih vremena je retorika govornička vještina, kasnije umijeće, a onda se razvija kao teorija govorenja, a danas nekako se retorika smatra više moći uvjeravanja. I to je sad politika i marketing, jer utječe na stavove, utječe na emocije i utječe na djelovanje. To je definitivno i vještina, onda i umijeće, i dan danas. Samo što se možda upotrebljava u druge sfere. A zanimljivo je ovo što kaže pjesnikom se rađa, govornikom postaje. Želi naglasiti da ne možeš možda emocionalni duh pjesnika izraditi koliko govornika možeš izgraditi. Da, tako je. A i treba imati na umu da kad god si ti govornik, to sam ja naučila nedavno tijekom tih kolegija i vježbi, koliko god da ti misliš da će ta tvoja nervoza i utjecati na tebe i da je ona prevladava, trebaš se staviti u kožu sebe kao slušatelja, kao publike i shvatiš da nikad, odnosno velika većina ljudi nije da jedva čeka da govornik koji je na pozornici da se spotakne svoje riječi ili da to bude loš govor, jer smo svi tamo i ulažemo svoje vrijeme da bismo njega ili nju slušali. Da, to si lijepo primijetila. Ja sam, kad sam radio u školi, onda nisam nikad prošao govornički tečaj, ali smo imali tu vježbu sa svim razredima u srednjoj gimnaziji, sam rekao da moraju držati jednominutni govor i dao sam neke opće smjernice. Znaš, nije to toliko više bilo na tom vještini govora, nego čisto zbog upotrebe jezika. Jel? Tema je bila kao my passion, moja strast. I onda su mnogi učenici imali problema s time da ne znaju, nemaju strast. Kao čem da pričamo o spavanju, to mi je strast. Kažem, možeš. Ali samo im daš vremena, budu živčani na početku s tom temom, jer to je najgore kad moraš tako nešto. Jel? I nevjerojatni govora je tu bilo. Nisam opet stručan s te govorničke strane da bi mogu analizirati koliko je to kvalitetno bilo, ali nije ni bitno. Nego je bilo zanimljivo vidjeti kako oni govore, kako baš my passion, svoju strast izlažu ljudima. I sjećam se da je bila jedna scena da mi je neko rekao, ali kako da ja kao to sad prenesem, kako da ja sad to nekom govorim, ne mogu se osjećati samopouzdano, govoriti o nečem što mi je strast tako pred ljudima. Pa znam da smo rekli da, pa gle, kad si ti tu naprijed na toj pozornici, ti si šef, kao da ti dominiraš prostorom. Sad ćeš vidjeti. Onda smo probali tipa kao, ko više zna o tvojoj strasti od tebe? Znaš, ko više zna o tom o čem ti pričaš nego ja? Mi ostali smo samo tu da nas podučiš u tvojoj strasti. Ljudi to žele čuti.
Da, i to mi je bilo zanimljivo, tako da i onda ih godinama kasnije vidjeti kako stvarno gone te strasti u karijeri, to je isto lijepo, da. Spomenula si Ivu Škarića, ajmo saznat njemu više o njemu, jer ta njegova temeljica suvremenog govorništva je knjiga, Biblija za sve koji se žele baviti govorništvom. Da, on se baš bavio tim temama, on je bio jezikoslovac, to je poznat i hrvatski jezikoslovac, fonetičar i retoričar. I bio je dugogodišnji redovni profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a kasnije profesor emeritus. I bio je redoviti član HAZU-a, Matice Hrvatske, Hrvatskog filološkog društva i prvi predsjednik odjela za fonetiku. Da, na faksu. I od 65. je počeo održavati brojne tečajeve za govornike radija i televizije, sudjelovao je u brojnim audicijama za prihvat novih djelatnika u te medije. I jedan je od organizatora na HTV-u službe za jezik i govor, 91. A 92. ono što si ti rekla, sa govorničkom školom je pokrenio tečaj govorništva i to je održavao sve do svoje smrti. Znači, od 92. govorničku školu i to se rekla da su, uzimali ste njihove govore ili tih ljudi koji su... Tako je, da, to su govori koji su snimljeni, objavljeni na YouTube-u i onda bismo se mi nekad referirali, odnosno uzeli bismo te govore u svrhu svoje vježbe. Samo što ti govornici jako su dobri, vidi se da su prošli nekakvu obuku, da su istrenirani, samo što je to, pojedini govori su za naše potrebe bili prebrzi. Onda shvatiš da to možeš pratiti na svom jeziku, ali kad to treba prenijeti drugi jezik, dosta je komplicirano. A s druge strane imamo Mirelu Španjol-Marković. Ona je, rekli smo da ćemo njenu knjigu Moć uvjeravanja, govorništvo za menadžere i oni koji to žele postati, iz 2008. Ona je direktorica i vlasnica tvrtke Ciceron komunikacija, vidjet ćemo zašto Ciceron. Ta tvrtka je specijalizirana za treninge iz područja retorike, komunikacijskih te prodajnih vještina. I ona navodi već u uvodu, glavni cilj retorike jest uvjeravanje kojim se može upravljati, zavesti i manipulirati ljudima. Da, ovo me podsjeća na epizodu s lašcima. Da, lašcima. Zato što svi mi ovo primjenjujemo, tu nekakvu retoriku na svakodnevnoj bazi. Ovo je retorika, sve što radiš, znači intervju, anketa, sve Škarić kaže da je ti ja kad se dogovaramo, kad ćemo snimati, jedan drugoga uvjeravamo. I često čuješ ono kakva mu je retorika. Jel? Znači, nije retorika samo stajati na pozornici i držati govor, retorika je sve, svaki oblik govorenja. Da. Ali sad ćemo ići malo u povijest, u začetke. Nemojte zaspat, nemojte preskočiti. Bićemo zanimljivi. Znači, kako je nastala retorika? Kao znanstvena disciplina, retorika je nastala u antičkoj Grčkoj, kao što ste vjerojatno mogli pretpostaviti ili znate tu informaciju, gdje je uz gramatiku, logiku, aritmetiku, geometriju i glazbu bila jedna od 7 slobodnih vještina. Da, prvu školu retorike otvara Empedoklos sa Sicilije. On je nekako se smatra utemeljiteljem retorike kao znanosti. I Cicero navodi da su Koraks i Tizija imali povijesnu ulogu u rađenju antičke retorike zbog tih javnih rasprava. Ali veliki uspjeh doživljava retorika sa sofistima, to su skupina grčkih mislilaca i učitelja, pazi, sofisti. Oni su putovali i nudili usluge iz podučavanja retorike, putujuća grupa podučavatelja, retoričara. I oni su, ustanovili su to do tadašnje iskustveno znanje o primjerenom i učinkovitom ustrojavanju govora, putovajući i podučavajući to. Da. A Ciceron ju više nije svodio, poput Aristotela, na praktično umijeće uvjeravanja drugih, nego je njezinu svrhu, dakle svrhu retorike, vidio u samodovoljnoj rječitosti, elokvencija, koja u sebi sjedinjuje ponajbolje stečevine različitih kulturnih i obrazovnih područja. Da, nije samo uvjeravanje, nego je i sama vještina bitna, jel da? Jer ako si vješt u ovome, vješt si u svakodnevnim razgovorima, da. I onda se širi to, dakle, nije to samo svakodnevno, nego i filozofsko, znanstveno, književni govor i tako se retorika učvršćuje. A u Rimskom carstvu retorika je postala odgojni obrazovni program na književnu tradiciju i tu se nekako širi područje retorike na podučavanje. Da. I iako su njezini za sad antički uzori, antički uzori, tako je u Grčkoj Protagora, Gorgija, Izokrat, Platon i Aristotel i tako dalje. Retorika je jednako važna i u životu suvremenog čovjeka. Da.
kao što smo i mi spomenuli, ona je sveobuhvatna znanost koja se oslanja i na fonetiku, i na psihologiju, lingvistiku, semiotiku, stilistiku i komunikologiju. I retorika je svuda oko nas, u novinarstvu, oglašavanju, pravosuđu, književnosti, školstvu, a osobito je uočavamo u politici. Da, znači interdisciplinarna znanost, baš to je, jel? Ne može postojati bez, ili je marketing, ili je vezano za politički sustav, ili se u obrazovnom sustavu koristi i tako dalje. I onda smo našli u ovoj knjizi od Španjol Marković usporedbu tipa retorike nekad i danas, onako u tablici, pa ima, kaže, nekad je to bio rimski trg, znači mjesto jel, za retoriku ili agora, danas je dvorana za prezentacije. Nekad je to bio senat, danas je poslovna prezentacija u dvorani. Nekad je to bio papirus, danas je kompjutor i PowerPoint slajdovi, jel? Jedino što je ostalo isto je govor tijela i trema. Trema onda i danas. A struktura tog govora je danas možda struktura te prezentacije na kompjuteru, ali zaista retorika je samo promijenila formu, ali ne sadržaj. Ili je proširila sadržaj. Da, i Španjol Marković definira retoriku danas kao interdisciplinarnu znanost koja objedinjuje znanja iz, kao što smo rekli, psihologije, lingvistike, fonetike i tako dalje. Da, i sad možemo prijeći na samu podjelu retorike, jer kao što smo uočili, to je jako široko područje, radi se o interdisciplinarnosti, tako da to treba podijeliti na neke manje elemente. Prema Škariću, da. Da, rekli smo da je svaki govor retorika, odnosno Škarić je to rekao. Da. On je područje suvremenog govorničkog izražavanja podijelio na 4 temeljne grupe, a to su razgovori. Tu imamo službeni razgovor, anketu, intervju, debatu, razgovor na određenu temu, nabacivanje ideja. Onda brainstorming, je li to brainstorming? Nabacivanje tako ideja. Zvuči. I kratki monolozi su tu, dakle, izjava, vijest, komentar, sadržaj, sportski komentator, znači to je isto monolog, jel da? Malo duže, onaj kratki, da. Onda imamo govore i posebne govorne vrste, to su voditeljstvo, najava, prevođenje, negdje se spominjemo. Da, tu ste. Prijenos, pripovijedanje ili reportaže, recitiranje. Recitiranje na Lidranu, si bila na Lidranu? Jesam, šta se recitiralo? Ne, to je bila, imali smo nekakav nastup, samo malo, nisam imala neku veliku ulogu. Nešto su morala pokretati papire neko. Vjerojatno. Da, pa naravno recitiranje, da. I ovo su 3 temeljne grupe, koliko vidim, ne 4. Da, što je 4? Ali nema veze. Ma ne, dobro, to je to. Bitno su 3, odnosno 4 cilja. Da, to je Škarićeva podjela suvremenog govorničkog izražavanja, da. Što se tiče samih govora, pledoajen Škarić smatra da postoje stilovi, jel da, svečani govor, visoki stil, to su dakle, politički govor tipa ovo Macrona kad dočekuju ili na nekoj višoj razini. Ne htio sam reći vjenčanje. Dobro, može, svečani govor je i cool vjenčanje. Da, definitivno. Onda politički sudski sastanci, to su srednji stil, a znanstveni i radni govori i predavanja su jednostavni govorni stil. Znači ja na predavanjima imam jednostavni govorni stil. To je rekao. I to može biti zahtjevan zadatak. Da, to je šalabahter za idući govor, jel? Što kaže, sad Škarić vrlo jednostavno kaže, evo kako držati govor. Sad ćemo pogledati kako treba izgledati govor. Evo vrlo jednostavna rečenica. Prema Škariću, uzastopne radnje. Prvo pronađeš informacije, prikupiš, pa rasporediš informacije, sastaviš sve u govor, zapamtiš i izričeš govor. Ništa lakše. Da, vidiš. Samo s obzirom da mi imamo audio podcast, mi možemo preskočiti ovo pamćenje. Dakle, mi primjenjujemo sve ovo i na posljedku izričemo što sad čujete. Čitati govor sam po sebi nije čitanje i ne smije biti čitanje, ne smije biti onih natuknica i to sve. To možemo jednom ovoga isto raditi. To isto sa studentima pokušavam da si onako kao 3-4 ili kao Obama što ima one kartice, pa imaš jednu riječ ili više riječi ili po stavkama, ali vrlo kratko, čisto da ga podsjeti na govor koji je već zapamtio, koji već pamti, dok ga izriče. Tako je. I nakon stvaranja teme, navodi autor da je potrebno istražiti povijest teme govora, sabrati što više značajnih podataka iz različitih izvora kao što su knjige, enciklopedije, datoteke. Kao što mi radimo za podcast. Tako je. I ovakav slijed prikupljanja i pronalaženja informacija autor naziva
Invencija. A drugi korak je raspoređivanje ili dispozicio, ako je tako se izgovara. Dakle, sređivanje i raspodjeljivanje podataka i nadopunjavanje ako je potrebno. To mi primetimo kad radimo ovaj podcast, isto da nije rupa, pa nešto moramo doraditi. I sva ta prikupljena građa onda se reda u slijed koje će imati izlaganje, koje može biti linearno, kronološki ili ne, ovisi o tome o čemu se razgovara. Da. I svaki govor, klasika, ima 3 glavna dijela, to su uvod, izlaganje i zaključak, koje početnici trebaju upotrebljavati kako bi polako, ali sigurno krenuli na put ka pravom govoru. Pa da, uvod, glava i rep, jel da? Srednja dijela razreda i efektivan zaključak. Šta misliš, je li ti uvod najbitniji? Je li ono za okupljanje pažnje? Nama je rečeno da su uvod i zaključak najbitniji, zato što u uvodu zaokupiraš pažnju tog nekog slušatelja ili publike, a zaključkom zapravo radiš istu stvar, samo što tada ostaviš nekakav utjecaj. Da, ostaviš da te pamte. Dojam, da, to se meni čini. To se meni čini općenito. I kod govora i kod knjiga u uvodu zaokupi pažnju, a završi bombastično. Da, i sad ćemo pogledati što kažu za uvod Škarić i neki drugi članci, odnosno i mislim da smo i od, naravno, ove knjige o marketingu, od Španjol Marković uzeli kako ona raspodjeluje, odnosno kako karakterizira te segmente, uvod, srednji dio i zaključak. Pa kaže za uvod, zaokupi pažnju, kao što smo rekli. Znamo da u prvih 90 sekundi odlučuje se prvom dojmu, to je takozvani halo efekt, 90 sekundi, pa dobro, 90, možda manje. I sad, to je veliki izazov, jel? Recimo da neko ima negativni dojam o tebi, govorništvu, ne žele tamo biti, ne želite slušati, tu u tom uvodu moraš već to promijeniti, jel? I tu je najbolje primijeniti savjet jednog od najiskusnijih retora, a to je Ciceron, koji je rekao da pripremu uvodnog dijela ostaviš za kraj. Šta misliš o tome? Da? Kad znaš sve šta ćeš reći, onda ćeš tek napisati uvod. Da? Onda ćeš puno sažetije i bolje moći pripremiti. Jer u uvodu znaš što te čeka. Da. A ako si tek napravio sve, onda znaš što te čeka, onda bolje uvodiš ljude u to. Šta tako je, da. I možeš sve nekako sumirati u uvod. To jest dati dobar uvod, kvalitetan. Da, imamo uvode glasovitih govora. To je znanstveni rad, da. To je znanstveni rad, kako steći naklonost publike i stvoriti zanimanje za temu. To je od Pletikos, Ellen Marie i Vlašić Dujić Jelene. Ovo je bio znanstveni rad koji je objavljen u zbirci Glasoviti govori 99. Istražili su na koje sve načine glasoviti govornici ostvaruju funkcije uvoda. Sad, što su funkcije uvoda? One navide u svom sažetku rada: A. Privlačenje pozornosti. B. Stvaranje naklonosti prema govorniku. To je ono, znaš, želiš da ti se svide, znaš, često ili šale ili nešto, želiš da se publika zainteresira za tebe. I na posljedku najvažnije, pobuđivanje zanimanja za temu. Jel? Osim ako nije implicitno, ono intrinzično već neko motiviran za to. Jel? Što ispituje rad još? Rad ispituje kakve su specifičnosti uvoda s obzirom na vrstu govora. Imamo opći politički govor, parlamentarni, sudski, vojni govor, propovjedi i svečani prigodni govor. Propovjed smo zaboravili. Da. I postoji li imanentno pravilo o redoslijedu pojedinih elemenata uvoda? Da, analizirali su 127 početnih dijelova govora, bavim se ugovorima. I saznali su da su načini na koje se stječe pozornost i jača veza publike govornika najčešće ovi. Znači, u 32 od tih govora je hvaljenje publike, pod 2 je, odnosno 27 govora, izražavanje skromnosti govornika. Znaš kako to doslovno kao, šta šteta što sam tu, ne znam šta je ono skromnost. Da, primijetiš, to su jako suptilni znakovi u tim govorima. Znaš kad... Lažna skromnost, tako nešto. Ne mora nužno biti ni lažna skromnost, nego recimo da netko, neki dan sam slušala nešto na tu temu i baš sam primijetila ovaj element, kad netko kaže da ja podučavam druge ljude, ali ja sam učenik cijelog svog života. Tako da to nije lažna skromnost, to je istina i ta osoba se ne želi prikazati sveznalicom jer nije. Dobro, da. Skromnosti govornika na taj način. Uspostavljanje vrijednosti govornika, znači koliko si bitan, 24 slučajeva. A u sudskim i parlamentarnim govorima koje su analizirali, govornici često počinju pokudom svojih protivnika. Da. Ovo se koristi u marketingu, sjećaš se te epizode slogana kao bolji smo od konkurencije. Da. Bolji smo ili
Da, pa kao ovo jel vam dosta ovoga? Da. Kroz to dosta ovoga je ono uobičajeno što koristimo. Svi ostali, da. I od načina kojim govornik ulazi u temu najčešće je priča. I ovo smo ti ja puno puta, to ti pogotovo. Bez priče ništa, bez storytellinga onako u početku, to zakuplja pažnju, kao bajke. I zatim podjednako često imamo citat. Kao smo mi danas krenuli? Vidiš ti nas. Ko da smo čitali pripremu. Onda retoričko pitanje, to je isto zanimljiva. Jeste li ikad ostali bez novaca? Onda ugasite ovaj podcast, jer smo i mi. Počinjanje sa središnjom misli, nagli početak ili najava prigode držanja govora. Da, ja recimo ne volim sad kad se onako polako ulazi u govor. Sviđa mi se ovo in medias res, početanje sa središnjom misli, nagli početak. Ili da nagli početak da kažeš nešto bombastično i onda odmah zaokupiraš pitanje pozornost. mi se isto sviđa, da pitanje onako traži odgovor, makar retoričko pitanje možda. Da. Kužiš, retoričko pitanje. Kužiš. Da, kako uspostavljaju veze s govornicima i publikom? 52 analizirana govora, što je 41% korpusa, počinju temom, a poslije se vraćaju elementima stvaranja naklonosti ili ih potpuno izostavljaju. Znači, nemoj mi fantazirati, nego odmah kreni s temom, jer to će nas možda najviše povezati s tobom, da. U 41% korpusa, sviđa mi se, da. To je sad sve bilo u uvodu, kako smo vidjeli u uvodu. Što smo naučili? Znači, postoji početak, najčešće su priče, citati, pitanje. U mnogima od tih govorika zapravo je hvaljenje publike, izražavanje skromnosti i to sve u uvodu. A najvažnije funkcije uvoda su, dakle, privlačenje pozornosti, stvaranje naklonosti prema govorniku i pobuđivanje interesa za temu. Dakle, to morate stvoriti u uvodu. Slušaj nas kao sad mi znamo. Ne? To je kao kad mi u uvodu kažemo, nadamo se da će vam ova tema biti zanimljiva. To nismo dugo rekli. I da nećete ugasiti epizodu. Što se dogodilo s tvojim tim rečenicama legendarnim? Kao, idemo sad dalje. Kao moj Ciceron, slavonski Ciceron. Zabranio da takve stvari izgovaram. Da, to se prije govorilo. Slavonski Ciceron gaj. Da, ljudi ako žele ugasiti, ću ugasiti. Što je rade. Onda idemo na glavni dio govora. To je kazivanje i dokazivanje, kako tvrdi Škarić. Kazivanje i dokazivanje. Šta to znači? Da, tu govorimo o argumentima koji moraju biti dobro logički strukturirani. I autorica Španjol Marković podijelila argumentaciju u 5 koraka, najpoznatijih načina preglednog argumentiranja koji se nadovezuju jedan za drugim. Ovo je dosta slično sa SEM. Idemo čuti koja su ti 5 koraka. Imamo početnu tezu. Nešto kažeš, znači ja sam lud. Tako, postaviš temu. Ja ću dati primjere. Da. Može, ja sam lud. Okay. Pojašnjenje koje pojačava osnovnu tezu. To sad može biti da mi je dijagnosticiran da sam lud. Okay, recimo. Dobro. Stručno dokazivanje. Aha, tu mogu recimo priložiti dokument. Nalaz da. Sa psihijatrije, da. Emocionalno pojačavajući primjer. To može biti primjer, znači gdje se uprizorilo to moje ludaštvo. Gdje se manifestiralo. Da, gdje se manifestiralo ili ono da bi ljudi rekli pa to čovjek koji to radi je lud. Onda imamo zaključak koji iz tog proizlazi. Pa zaključak je da trebam liječenje. Znači ovo je sad bilo recimo primjer. Početna teza, pojašnjavanje koje pojačava, dokaz, primjer i zaključak. To je često kao i esej, znači teza, pojašnjenje, primjer ili dokaz ili jedno i drugo i zaključak iz toga. Da. I jasno je da sve ovo mora biti jako pažljivo koncipirano, odnosno strukturirano i organizirano. Tim redom. I tim redom zato što ti govor slušaš. Znači ti nemaš taj nekakav popis ispred sebe. Da, ok, možeš imati prezentaciju, ali ti moraš moći pratiti to. Ali to ima smisla, znaš. Ja ću prvo nešto reći pa ću onda objasniti. Ali dobro, vjerojatno je to ono pravilo koje vrsni majstori mogu kako to kažemo, bend, kao ono, slomiti, izokrenuti pravilo, nauči pravila kao majstor da ih možeš savladati, da ih možeš mijenjati kao umjetnik, jel? Da. Jer ko je dobro vješt može krenuti sa primjerom i zapravo izokrenuti čitavu ovu argumentaciju 5 koraka naopačke i onda dalje biti učinkovit. Da, ali to iziskuje vježbu. Naravno. Da. Ono što kaže, ne smijemo zaboraviti, kaže Španjol Marković, je emocionalni faktor. Mi smo emocionalna bićanja koja funkcioniraju na temelju identifikacije s drugima. To znamo iz vlastitih primjera. Jel? Znači, moram ja sebe pronaći u tom govoru. To je možda ovo sa emocionalnom pojačavajući primjer. Jel? Moraš publici dati nešto što je interes za njih, kako bi se oni pronašli u tome i tako taj govor postaje uspješan i efektivan. Da. Ovdje najviše ona govori naravno o marketingu, ali to može biti bilo šta, politika pogotovo. Ali je poistovjećivanje. Da.
To sad malo zvuči blesavo, ali one reklame što si ti naveo malo prije. Je li vam se ikad dogodilo ovo? Je li vam dosta ovoga? Ne može govor ne uključivati publiku. Da. Mora biti povezan. Onda imamo zaključak. Najavljen u govoru najbolje ga je podijeliti na 3 dijela. I autor prvo savjetuje napraviti sažetak svega onoga što smo govorili. To znači sinteza. I drugi dio zaključka čini poziv u kojem se također ističe cilj, ali istovremeno poziv na prihvaćanje naših misli i apelirajući na akciju koja slijedi. Da, to je politika možda najviše apelirajući na akciju. Da. Efektivan završetak je 3. dio i najbolje iskoristiti, znači to je sam kraj, najbolje iskoristiti neku jaku rečenicu, sentenciju kojom ćemo pozdraviti publiku, nasmijati i ostaviti u ugodnom raspoloženju. To sam sad mi je palo na pamet jedan govornik koji je došao na naš faks na germanistiku kad smo studirali. Bio je baš Njemac i znam da je krenio, nešto je bilo morfologija, nešto je bilo, ne sjećam se, vidiš, ne sjećaš se sadržaja, sjećaš se emocije. Znam da je počinjao sa, što ako vam kažem, vjetar kao piri, zatvorite prozor. Nešto je tako bilo, nije sad bitno. Jel? Znači, tako je počinjao i sjećam se da je završio i napravio čitavi krug i došao sa tim zatvorite prozor. Da. Znači, cijeli taj jedan cirkularni način govorenja i znam da je bilo nešto duhovito na kraju da smo se smijali. Da, i isto je stvar, sjećam se točno u jednom stand-up nastupu napravio Kevin Hart. Pa da, stand-up. Kad sam gledala na YouTubeu, mislim da nastup traje, ne znam, sat i pol ili tako nešto. I on je na početku spomenuo nešto, sad sjećam se što, ali ne želim nikome ukvariti doživljaj ako još nije slušao ili gledao. I na kraju se tako vješto, nakon svih tih priča i zapleta i raspleta, tako se vješto vratio na tu istu rečenicu i onda ostaneš jer se sjećaš da si to čuo prije sat i pol i onda te on podsjetio na to i time je završio nastup. Da, to je izvrstan taj govornik. Kružni pristup i u onim feature člancima, dužim novinarskim tekstovima, to je vrlo, vrlo učinkovita forma, taj krug. Jer kao, počeo si s nečim, pa šta se dogodilo s tim početkom od kad si počeo, vraćajući se na to. Znači, vraćaš se na isto, ali nije isto nešto se promijenilo, a to što se promijenilo je sve što se izrekao u glavnom dijelu. Da. Dobro, i onda zaključak, pa to je završetak, da. Španjol Marković kaže 3 moguća završetka koje ona savjetuje. Da, imamo pod A sažetak rečenoga, približavam se kraju ovog mog izlaganja, nadam se da sam vam bila jasna kad sam za ovaj gorući problem našeg grada predložila 3 moguća rješenja. I onda predlaže ta 3 rješenja: izgradnju nadvožnjaka, preseljenje do sadašnjeg trga 30 metara južnije i rasterećenje prometa u ovom dijelu izgradnjom podzemne garaže. Da, ovo je jedan od klasičnih, sažetak, zaključak, sažetak, gdje samo ponavljaš ključnu stvar koju si napravila. Znači, cijeli govor može trajati 20 minuta o promjenama u gradu i onda zaključak, ovo trebate napraviti. Da ponovim, da sažmem, ovo su moje rješenja. Da, i ako nećeš ništa zapamtiti iz tog govora koji može trajati duže od 20 minuta, bitno je da zapamtiš ova 3 elementa, što se tiče njezinog govora, ova 3 elementa koja su najbitnije. Da, i ne mora biti sad da recimo ovaj drugi oblik završetka, poziv na akciju, da isključuje prvi, ne može biti jedno za drugim čak, a drugi je poziv na akciju, pa kaže primjer, stoga od vas očekujem sljedeće, da već danas pozivam gradonačelnika na potpisivanje ovog prijedloga, a sve vas na prikupljanje potencijalnih investitora. Da. Poziv na akciju. Da, call to action. Onda imamo efektivan kraj. Na primjer, ako budemo uporni i uspijemo u naumu, dragi sugrađani, ponovno ćemo moći gledati našu djecu kako se mirno igraju u parku, daleko od prometnice i zajedno uživati u ljepšem i organiziranijem okolišu. Sviđa mi se ovo najviše. Efektivan u smislu emocionalan i u smislu da ti neko kaže bravo, tako je. Na kraju. Točno to nam treba. Da. I povezanje, znači, tu su pričali o infrastrukturi, ali na kraju je naša djeca će se igrati daleko od prometnice. Da, igra se na tu kartu. Da. Evo recimo primjeri. To su bili dijelovi govora. Naravno, ovo je vrlo, vrlo krnji, prepojednostavljen način kako strukturirati govor, ali znaš, uvijek ti kažu ljudi, daj da imaš uvod, razred i zaključak, jel? Pa sad malo smo pokušali detaljnije reći nešto o ovome, ali za više, dakle, te knjige Škarića temelji suvremenog govorništva i moć uvjeravanja od Španjol Marković,
Tako da nemojte nam uzeti za zlo što smo samo izdvojili ovako najosnovnije. Da, nije ovo epizoda u kojem ćete postati bolji govornik. Da, ali ako nešto izvučete iz ovoga, bit će nam drago, zato što su ovo stvarno jako korisne stvari, kao što sam rekla, bez obzira na posao kojim se bavite, bez obzira na to na koji način živite, vi uvijek u nekom trenutku života ćete se naći u situaciji gdje ćete se s nekim nešto dogovarati ili cjenkati ili uvjeravati ga u nešto, ili ćete pokušati možda prodati nešto ili svoj proizvod, uslugu, i tada želite biti uvjerljivi. I što god radili, djeca će vam imati bolji život. To je efektivan kraj. Da, uvijek djecu uključi. Sad ćemo malo vidjeti o kako govoriti. Znači, ovdje smo gledali sadržaj, ili onako recimo raspored, strukturu, sad ćemo vidjeti malo kako govoriti. Naš onaj strah od govora i retoričke figure i slično. Nešto si htjela reći, signaliziraš mi? Da, signaliziram, zato što sad ide ova izreka koju je, to je Škarić je izreku savršeno prilagodio. Piše ovdje: govori kao što priliči govorenju, a piši kao što pisanju priliči. I to je nešto što svi moramo staviti u zaključak ove epizode. Drugim rečima, ne čitaj, nego govori, da. Tako je. Pa mislim, umjesto slova na papiru gledaš u oči, umjesto gledanja redaka treba slušati na vrijeme, i najvažnije, kaže Škarić, umjesto riječi pred očima koje si upamtio, treba vidjeti sliku svojih misli. Sviđa mi se, da. Čovjek prije svega treba savladati paniku, tremu i strah od govorenja. Treba se podsjetiti što je znao prije pisanja, govoriti. Da, to smo znali točno. Prije pisanja, da. A vidiš, najviše problema zapravo imamo sa govorom, a ne s pisanjem. Da, ali taj govor definitivno ima svoju formu s razlogom, kao što smo rekli, to je javni nastup i slušatelji nemaju papire ispred sebe i transkript, kao što si ti rekao. I s time smo mi na tom prevođenju, dok smo pripremali govore, imali problema. Zato što nismo ih čitali na glas. Ti svoj govor trebaš pročitati na glas ili ga vježbati pred ogledalom ili sam sa sobom. Govor, da vidiš je li to sad izgovorena riječ, je li to dobro zvuči, ili je to samo slovo na papiru koje dobro izgleda dok ga ti čitaš u tišini. Tako je. I recimo predavanje isto kad pripremaš. Ne mora biti ni govor, nek predavanje pripremaš. Moraš jednom održati sam sebi. Moraš jednom, ja sam primijetio baš to kod sebe. Ako si ja, ne moram stati si pred ogledalo, ne moram stati pred ploču, ali otvoriti prezentaciju i govoriti si naglas. Ne šaptat, ne govoriti u glavi, nego probati si izgovoriti sve to. Jer nevjerojatno je koliko primijetiš da kad govoriš neke stvari nećeš primijetiti kad samo čitaš ili šapćeš. Nešto ne valja, čak i sadržajno primijetiš, čak i po strukturi primijetiš samo zato što glasno govoriš. Tako da to je pripremi. Dobro. Idemo široka tema, da. Idemo dalje, idemo brzo dalje. Govor kao sredstvo uvjeravanja, tu ćemo se možda više o marketing usmjeriti, makar ja to ne shvaćam tako. Uvjeravanje može biti u bilo kojoj sferi. Autorica Španjol Marković iznosi 3 paralelna cilja koja govornik mora zadovoljiti kako bi uvjeravajući govor bio uspješan i cjelovit. Znači sad govorimo o tome kako govoriti. Jel? Što nam je prvi cilj? Prvi cilj je informiranje publike, onda ide zabavljanje i na posljedku pokretanje publike. To su ti važni pokretači zapravo koji, i govor nam u tom smislu služi kao nekakav alat. I u ovom pogledu podrazumijeva se da će govornik pripremiti podatke, argumente i izjave iz relevantnih izvora, pa čak i grafikone i svjedoke koji će potkrijepiti početnu misao. Da, grafikone, dok govorimo o vizualnim prezentacijama, dosta mi pada na pamet Steve Jobs, koji je vrhunski govornik bio, koji je prodavao, uvjeravao ljude da kupuju iPhone. Njegove prezentacije su fantastične. On bi imao ništa teksta na prezentacijama. On bi uzeo, recimo ovdje smo imali kao grafikone, on bi uzeo, kad su lancirali svoj Mac, onda ga je stavio, donio ga u koverti da pokaže koliko je tanak ili mal. Ili je stavio na prezentaciju poprečni, odnosno sa strane prikaz Maca koliko je debeo i stavio olovku pored toga da bi vidio koliko je to. To su potkrepljivanja, više nego brojke. I onda često kažu da je on naš kontekstualiziranje. 380,000 kilometara ili 380,000 prodaje ne zvuči puno, osim ako kažeš to je kao da si prodao odavde do mjeseca, koje je udjeljeno do mjeseca kontekstualizacije. Da. I vidiš koliko je tebi informacija tih ostalo iz toga. Da, to je. Uopće nemam iPhone i Mac. A moja asocijacija je govor, zapravo nije govor, ali ajmo reći izlaganje
i obrana nekog odvjetnika tijekom ročišta, tijekom suđenja nekom zločincu. Dakle, i oni imaju isto nekakve grafikone ili dokaze, doslovno ih donesu u fizičkom obliku. I oni uvjeravaju na zapadu u Americi porotu u svoje argumente. Izlažu svoje argumente i uvjeravaju ih da je taj netko kriv ili nije kriv, ovisno o kontekstu. Da. Druga strategija, ovo je bilo prvi je cilj informiranje, druga je zabava. Druga je zabavna strategija, dakle, često tim svečanim govorima, znaš, kumne vjenčanju i slično, godišnjicama i jubilejima ili neformalni sastanci, za ovakve prilike se upotrebljavaju citati, slike i razni predmeti koji će potkrijepiti našu tezu, a istovremeno suhoparne podatke pretvoriti u zanimljivi nastup. To je vjerojatno najteže i najvažnije, suhoparne podatke pretvoriti u zanimljiv nastup, koristeći analogije, retoričke figure ili predmete, doslovno uzmeš olovku kao, evo vidiš, kao što je Vuk Wall Street rekao, prodaj mi ovu olovku. Da, ali to je bilo zanimljivo, sad sam se sjetila svoje profesorice iz osnovne škole iz povijesti. Svaki sat povijesti je izgledao drugačije. Ona je nekako znala po mom mišljenju su to suhoparni podaci. Kad ti otvoriš knjigu iz povijesti u osnovnoj školi, ti tu imaš samo nekakve godine, događaje, more imena i tako dalje. I ona bi znala svaki sat povijesti napraviti posebne. A šta ti je ostalo? Drugačije. Znali smo nekad čak izaći van učionice, otići u nekakav park i onda bismo prepričavali neku lekciju ili bi nam ona predavala tu nekakvu lekciju i onda čim si ti u drugačijem okruženju i malo si opušteniji, to slušaš na drugačiji način, sjetiš se gdje si bio kad si to nešto naučio. I onda bi znala raditi, stavljati na ploču, nacrtati timeline, dakle kronologiju, super, kronologiju događanja i onda ti... Jel ko će pamti sve te godine, moraš staviti sve u neki kontekst. Da. Dobro, i to je bio drugi, dakle zabavna strategija i posljednja strategija je karakteristična više za prodajne prezentacije, političke govore, motivirajuće govore i ključni faktor u ovoj strategiji je taj ton, motivirajući ton govora, karizma, emocionalnost, entuzijazam, izbor riječi. Dakle, kako će neko biti strastveno oko nečeg ako ti nisi strastveno oko toga? Da. Moraš ti prvo vjerovati. Na taj način nekako kažeš ljudima što očekuješ od njih, jer očekuješ od sebe. Da. Onda imamo ispred sebe jednu tablicu 10 govorničkih zapovjedi. 10 ne ubij govornika svog brata. Tako da, ako zapamtite barem to je jednu ili dvije. To je iz ove knjige Moć uvjeravanja, Španjol Marković. Ona ima svojih 10 pravila da čujemo zapovjedi govorničkih. Da, prva je princip KISS, znači keep it short and simple, govorite manje, recite više. Da, najgora stvar je biti sažet. Da. Si se ti kad susreo s ljudima koji nikako da dođu do poante kad pričaju? Da, jesam. I teško je to popratiti, pogotovo kad imaš želju, želiš manje je više onako općenito u svemu. Da. Drugi je informirajte se o publici. Hej, pak s kim si, znaš li kome pričaš i kako ćeš pričati. Prilagodit ćeš svoju retoriku, prilagodit ćeš izbor riječi, prilagodit ćeš i visinu, znači staračkom domu moraš glasniji. Moraš informirajte se o publici, što očekuje od tebe i kakav je profil. Možda recimo anegdote neće funkcionirati ili humor neće funkcionirati. Tako je, nije isti humor pred ljudima koji imaju 20 ili 30 godina ili pred djecom u vrtiću, ako želiš nastupiti. Onda pod broj 3, razmislite o povodu i cilju. Što nam to znači? Cilj, da? Je li tebi bitan cilj kad pripremaš? Je, uvijek mi je bitan povod i cilj. Pa možda kao atmosfera nećeš, ako je povod svečan, nećeš biti toliko neozbiljan. Bićeš u skladu sa okolnostima. Ograničite vrijeme govora i ne prekoračujte. Na koliko sam ja konferencija, seminara bio, panela, gdje ljudi nemaju osjećaj za vrijeme i onda moderator, približimo se kraju, moramo, kao više 17 puta mu govori kao više. I onda sam bio na jednoj jako dobro organiziranoj. Doslovno su slali mail ranije, slušajte me dobro, imate 10 minuta. I doslovno su rekli, kao, ne znam kako je na drugim panelima, ovdje imate 10 minuta, nakon 10 minuta vas isključujemo mikrofon. I točno znate da imate 10 minuta, vidjet ćete svjetlo na 5, vidjet ćete svjetlo na 8 i to je to. I tako treba. Sad, da ne bi to morali ljudi raditi, ograničite vrijeme svog govora i to je velika stvar u pripremi, da se mjeriš. Kad sam držao jedan govor, onda sam imao sat dolje,
Ne, kad sam imao stručni ispit, dobro, nije govor, ali je ista stvar slična. Imao sam sat koji mi je odbrojavao negdje u daljini i kartice na koje sam znao u kojoj minuti prelazim na što, tako da znam koliko mi ostaje. Da. Dobro, naravno s praksom ti stekneš i tu taj neki pojam o vremenu malo bolje i možeš se organizirati, ajmo reći, bez tog iz minute u minutu praćenja. Onda pod broj imamo pripremite se za govor. Pod broj 5. Pod broj 5, pripremite se za govor. Pod brojom. Pripremite se za govor. Priprema, naravno, bez ičega. Šta znači priprema za govor? Ok, razradio si, napisao si ga možda cijelog. Idi ga izvedi. Da. Nekoliko puta. To je isto ovom analizi Jobsovih prezentacija. Oni su rekli, šta misliš zašto je on takav govornik? Zašto se to tak čini? Nije on improvizator. Ne, on to vježba danima. Steve Jobs to vježba danima. I onda to sve izgleda kao da je on sad se pojavio i priča o svojem nekoj anegdoti koja mu se jučer dogodila. Da, i u konačnici bilo bi šteta nakon toliko truda koje ulažeš i u taj govor ili u taj proizvod ili u bilo što želiš izlagati, da taj govor ne bude dobar. I šta misliš kad izvedeš prvi put, probni govor? Što misliš da prvo primjetiš? Primijetiš je li predugačak ili prekratak. Da, vrijeme prvo primijetiš. I je li sadržajno uopće primjeren? Jer si ti rekao da si ti znao i sadržajno primijetiti neke greške. Da, primijetiš sadržaj. Najviše vrijeme, i to studentima kažem isto, probajte održati, možete si šaptati, znači probajte samo pročitati ovo, vi mislite da je to 5 minuta, ali vi ne govorite na jednak način koji što čitate na to, čitate taj tekst i što ako dajete primjer, što ako se sjetite nečega, morate se vratiti na ovo, dakle, držati se strukture isto, a to je 6. pravilo, jel? Držite se struktura 3 dijela, to je ovo što smo rekli. Ovo je sadržaj. Nemoj mi skakati okolo, jer se gube misli, gubi se tijek, niz, crta. Uostalom i treba znati napraviti digresiju i onda se vratiti na misao. Digresije su u redu i nekad znaju biti baš zanimljive kad netko skrene s kursa. Ko mi se čarapamo u jednoj epizodi. Da. Onda imamo pod broj 7. Govorite angažirano, koristite govor tijela. Nismo htjeli ići u ovoj pripremi o neverbalnim dijelovima govora. Mogli smo, ali bi to zaista bilo predugo, ali dakle u Škarićevoj temeljici suvremenog govorništva o govoru tijela, puno toga, neverbalni znaci, nećemo sad ići u to, ali da, koristite govor tijela. 8. Govorite slikovito. Govor nije tekst. Retoričke figure, doćemo do tog. Govorite slikovito. Što mi što to znači? Znači da bismo trebali angažirati publiku, davati neke primjere, nešto što oni mogu vizualizirati jer te gledaju, oni nemaju tekst ispred sebe. Tako je. Onda pod broj 9. Vježbajte disanje, glas i dikciju. Tako je. Sad, o čem se ovdje radi? Disanje, glas i dikciju je nešto što Tena Žganec koja nam je gostovala rekla da prvo rade. Prvo rade kad ljudi dođu vježbati govorništvo, kad ih treniraju disanje, stave im knjigu na ošit da mjere koliko se dišu, stavljaju ih u kut da vježbaju glas, kako se čuju. To preporučam svakako poslušati tu epizodu. I dikciju snimaju se kako bi se vidjeli, odnosno čuli što rade. Da. I 10. svaki govor neka izražava osobnost. Dakle, nema hladnih govora. Tako, ti kroz govor izražava svoju sposobnost. Da, i tu se čak i kroz ovo 10. pravilo, 10. zapovjed se prožima i ta emocija. Tako je. Izrazi sebe. Emocija. Da. 10 zapovjedi govorničkih su ovo bili. Dakle, govori manje više, informiraj se o publici, razmisli o cilju, ograniči vrijeme, pripremi se za govor, drži se strukture, govor tijela koristi, govori slikovito, vježbaj disanje, glas i dikciju i izrazi osobnost kroz govor. Samo to? Da, samo to. Vrlo jednostavno. Hvala ti. Ajmo dalje. Retoričke figure u svojoj knjizi Temeljci suvremenog govorništva, profesor Ivo Škarić, kojeg smo već spomenuli, govori o retoričkim figurama. Ovo mi je jako zanimljivo što kaže. Retoričke figure izraz su kojima se nešto kaže na neobičan ili nedoslovan način. Ali za divno čudo, izraz figurama ne stvara nesporazume, nego sporazumijeva ljude, brže i potpunije. I ono najčudesnije, neposrednije. A zato retoričke figure nisu svaki slikovit, simboličan i neobičan izraz, nego među njima samo onaj koji neposrednije dodiruje ljudski duh. Vrlo poetično. Sviđa mi se, da. I prema Škariću, naše školovanje previše okrenuto jezičnoj gramatici, a premalo retoričkoj. Tako smo, na primjer, u školama učili govoriti gramatički ispravno i korektno, ali smo zanemarili stilističku komponentu jezika, koja govor čini lijepim, umjetničkim, upečatljivim pa i uvjerljivim. Dosta sam razmišljao o tome u smislu kako bi to u školi djelovalo, osim da imaš baš predmet govorništva. Kako ti možeš
učit o stilu i govor. I nekako sam došao do zaključka da ti ne možeš toliko učiti to koliko se zapravo moraš obrazovati da bi ti, recimo retoričke figure, mogao kroz život se sjetiti metafore, analogije, svih tih figura koje ti daju boju tom tvojom govoru, koje daju živost njemu. Moraš se obrazovati jednostavno da i čitaš i što više učiš i razumiješ i onda lako povezuješ s nečim drugim. Ta moć povezivanja će se odraziti u govoru. Da, ali to je sve, ovo sve o čemu mi danas govorimo je teorija, ali da samo ovu tablicu sa 10 zapovjedi, 10 govorničkih zapovjedi staviš na ploču i da svaki dan vježbaš nešto drugo ili nasumično vježbaš nešto drugo, ti ćeš se ispraksirati tako u tom određenom dijelu. Praksa je naravno ključna stvar. Dakle, danas radimo na skraćivanju govora. U redu, i onda znaš na što se koncentriraš. Da, recimo ovo što si rekao sad u 3 rečenice složi u jedno. Tako je. Tako da da se to napraviti. Retoričke figure, dakle, raznih ima. Evo, Škarić ima zaista stotine ih je naveo, ali izdvojili smo nekako najvažnije. Mislim, najvažnije, malo smo vidjeli što je Španjol Marković rekla i što onako smatramo da se najčešće proteže, jel da, u govorima. To su metafore, jel da, tipa ono, budimo pioniri na tržištu, ili ono, nisu nogometaši, to su zombiji, u smislu kao ne kreću se. Dakle, metafora se razlikuje od drugih figura to što je ona dio našeg svakodnevnog razgovora. Znaš, nekom kažeš on je lav, jel? Ili on je panj ili magarac. Dakle, to je ono pojačavanje dojma i koristiš metafore svakodnevno da nisi ni svjestan. Metafora je najzastupljenije retorička figura u našim neformalnim razgovorima, a onda će biti u našim govorima isto svakako efektna. Jel? Da. I onda imamo prolepsu, manje poznatu prolepsu, ili preduhitrenje. To je govornikovo samostalno navođenje mogućih primjedbi ili prigovora. Da. To je ono, što bi sad recimo da zaustaviš svoj govor, što bi neko pitao ili rekao, pa onda kažeš, znači, znam da ćete, sad nešto kažeš, pa znam da ćete reći kako drugi vam nude ovo, tako je. Ali da vas podsjetim, mi dajemo i ovo. Da. Ili znam što sad mislite i onda 3 točkice. Da, znam što sad mislite, kao ti si lud, ali tako. Ne, da dokažem, da. Vidi se da Gaj prolazi kroz krizu. Preduhitrenje, dakle, je to bilo. Još jedna retorička figura koja se primjenjuje u prezentacijama, političkim govorima je anafora, namjernim ponavljanjem riječi na početku rečenice kako bi pojačao izričaj čiji logički naglasak želimo izraziti. Evo ima primjer, Marković Španjol navodi, nije istina da sam prevario državu na porezima, nije istina da sam prevario državu, nije istina da sam davao lažne izjave u vezi privatizacije, nije istina da sam primao mito. Znači, očito laže. I odmah ti bude sumnjivo, da. Da. Ponavljanje retoričke figura, to je vrlo, vrlo politički, to je I have a dream, to je I did not have sexual intercourse with that woman, Bill Clintona. To je vrlo, vrlo često, jer zvuči kao da ponavljanjem tim svaki puta sve više demantiraš. Da. Sad možeš se ti analizirati to i smatrati, ok, to možda ono baš suprotno znači, ali kao retorička figura, to je njen cilj, pojačati dojam demanta ili promjene. Da. Ali u ovim okolnostima nekako, kontekstima to sve više nešto smrdi. Da. To je ono, da, postaje kliše. Da. Isto kao što ono, prvi put kad je neko rekao, usni su je kao ruža. Fantastično nešto, da. Sada to čuješ dalje. Samo ono, swipe left. Samo bježi glavom bez obzira. Onda imamo retoričko pitanje. Jeste li ikada do sada vidjeli ovako povoljnu ponudu kao što je naša? Da, recimo, govor nije dijalog, nego je monolog. Osim ako se baš uključi publika ili ono, gledaš kimanje glave ili nešto. Ali su ta pitanja, dakle, manipulativna. Jel da? Oni sugeriraju odgovor. Oni odgovaraju na tebe. Da, i zna se često i retoričko pitanje zloupotrijebiti u prodaji navođenjem kupca na određeni stav. Jesmo mi u sloganima? Šta smo mi? Ja se ne sjećam da je neka reklama imala tako nešto kad smo snimali tu epizodu. Trebali smo se referirati na... A ne, ono, Top Shop. Je li se ovo dogodilo vama? Da. Oni su znali imati
te malo izlizane reklame. Dosta tupih noževa. Ali ne znam je li mi draža njihova retorika ili snimke koje oni ubace. Crno-bijela i redovito crno-bijela, da. Kao, jeste li se ovo dogodilo vama? Spotaknuli od ravni parket. Da, i onda je crno-bijelo i onda kad dođe naš novi proizvod, onda je u boji shiny. Nećete više nikada. 4K. Da, ovo je bilo, dakle, anafora, ponavljanje riječi na početku rečenica. Anja, imamo i epiforu. Što je to? Epifora je retorička figura koja podrazumijeva ponavljanje na kraju rečenice. Da. Autorica Španjol Marković navodi primjer. Entuzijazam je ono što nam je donijelo Hrvatsku. Mladi ljudi spremni na smrt donijeli su nam Hrvatsku. Podrška i nesebična pomoć raseljenih Hrvata donijela nam je Hrvatsku. I tu uskličnik je ključan u ovakvim rečenicama jer naglašava važne stvari koje i sam govornik prilikom govora naglašava. Tako je. Za razliku dakle, od anafore na početku, epifora je na kraju. Koja ti se čini onako efektnija? Anafora. Da, prvo na početku. Da. Ali vidiš, ovdje, na primjer, mi izgovaramo ove primjere, pa imaju više smisla. Ali kad ih vidiš samo ovako napisane... A opet i kako izgovarali ju kao naglasak na kraju rečenice? Donijeli su vam Hrvatsku. Hrvatsku. Da, vjerojatno će to i svaki govornik drugačije prenijeti. Ok, metafora, anafora. Retoričko pitanje, epifora i iduće anegdota. Mislim da je anegdota pun pogodak. Kratka zabavna priča, jel da, paralela, zabavni karakter, publika onda se malo i odmara od mnoštva informacija, od statistike i slično. Vrlo često anegdota u uvodu, jel? No vrsan govornik, tvrdi Španjol Marković, će anegdotu što više koristiti u argumentiranju. Ili kad primijeti da je publika postala pasivna. Ili zašto ne, kad smo rekli tamo govornička pravila, ne, kako teza izgleda, pojašnjavanje, objašnjavanje, anegdotom. Ona može biti stvarna ili izmišljena, ali govorniku je bitno da je prikaže kao da se stvarno dogodila. Odnosno da zainteresira publiku. Mislim da je publika svjesna da ne mora to biti istina i nikog nije briga da to je istina koliko je bitan taj dojam. Jel? Slikovito iznijeti misao i privući pažnju publike. Da, točno, sve si rekao. Također, osim figura tu... Čekaj samo malo, još jedan je bilo primjer za anegdotu, sad sam našao. Demosten, isto po čemu se zove ona govornička škola. To smo u Škariću našli, kao jednom je držao govor i opazio da ga niko ne prati, politički govor, i onda je prekinuo izlaganje i počeo pričati o magarcu i njegovoj sjeni. I onda odjednom svi skrenuli, što je sad priča, i svi krenu slušati, zašto on priča o magarcu. I onda on prekine priču o magarcu i kaže, aha, magarčeva vas sjena zanima, a sudbine Atene vas se ne tiče. I to je razbudio ih je. Da, za razbuđivanje. I to je iz Škarićeve knjige Temeljci govorništva. Da, recimo ove figure, znači, nismo ih puno naveli, u Škarićevo imate još više, milion više, ali ovo je nešto što su možda najčešće i najzastupljenije i vrlo je učinkovite, koje već možete u vašem idućem govoru primijeniti. Da, ok, prodao si nam retoričke figure. Ali osim figura, za angažman publike i za dobar govor imamo još nekoliko elemenata, ima puno toga, ali na primjer upotreba personalizacije u govoru. To znači da komunikacija postaje u određenim trenucima i osobnija i manje formalna, uporabom, na primjer, osobnih imena. A imamo i primjenu glagola umjesto imenica. Bolje, kaže Španjol Marković, bolje upotrebljavati kraće jednostavne rečenice popraćene glagolima, jer glagoli označavaju akciju. Da, ima smisla. A imenice su teže probavljive, kao što ona kaže. Kaže, legalizacijom prostitucije, primjer, postignuta je optimalizacija. Od kako smo u prostituciji dali pravni oblik, postigli smo socijalni, zaključno možemo reći da vrijeme ograničava sposobnost pamćenja. Znači, možemo više se usmjeriti dakle, na akciju, a akcija dolazi iz glagola. Da. Tako je. I manje je više, kao što smo rekli. Onda imamo dalje, kad smo već kod pravila i figura, kod Španjol Markovića, ona imala svoje 10 pravila. Evo što na kraju knjige Škarić ima u ovoj tablici opće govornička pravila. Sam ćemo je pročitati, nećemo više analizirati. Ja ću prvo, ti ćeš drugo, može. Retorički govor usmjeren je prema publici. Njegova je vrijednost učinak u slušačima. Drugo pravilo, zato ne govori slijepo, nego svrhovito. Prije govora upoznaj publiku, a za vrijeme govora misli na publiku. 4. Za vrijeme govora gledaj slušače primjereno. Aha.
5. Ne skrivaj se, dogovoriš. 6. Prije govora izreci sebi u jednoj jednostavnoj izjavnoj rečenici što hoćeš i to reci drugima. Da, vidiš, reci sebi da bi rekao drugima. 7. To što želiš reći, reci 3 put. Reci o čemu ćeš govoriti, govori, a na kraju reci o čemu si govorio. To je ovo uvod, razrad, zaključak. Da. I 8. Javni govor troši društveno vrijeme koje nije samo tvoje. Budi odgovoran, da. Ne brzaj, nego krati. Da. 10. Krateći nikad ne izostavljaj primjer. Sviđa mi se, malo sve teže i teže postaje. Nemoj brzo, nego skrati ako ima previše, ali nemoj skrati primjere. 3 su redovna začina govore, kaže Škarić. Primjer, točka, humor i efektivni završetak. Ponavlja se ovo sve, no? Da. Onda 12. Veličine brojeva, izrazi usporedno i slikovito. Malo jako sitno smo ovo napisali, pa ne možeš. Znači, veličine brojeva izrazi usporedno i slikovito. Usporedi mi šta je 350.000 km. Da. Ne čita, ne govori, jako važno što govorim studentima, govorni čitanje. I posljednje, 14. Ne govori bez pripreme, ali govori tako kao da taj čas smišljaš. Ovo je fantastično i ovo je teško za postići. To sam jednom u životu postigao, sjećam se da sam se tako pripremio da ću pitati pitanje studenta koji će odgovoriti, ako odgovori dobro, to će biti na idućem slajdu, pa ispalo kao spontano. Da. Mnogi moji studenti imaju strah od govora. Anja, imaš li ti strah od govora? Imala jesam i onda shvatiš da je to da je to stvar. Ali si ti išla u tom smjeru, ti si ovoga i simultani prevoditelj. Tako i brzo izađeš iz tog nekog straha, iz vlastite glave, zato što shvatiš koji je moj cilj. Znači, želim prenijeti, ili kao govornik želim publici prenijeti određene ideje, ili kao prevoditelj želim slušateljima prenijeti ono što govornik govori, a oni ga ne razumiju. Znači, moja uloga je tu jasna. Zvuči jako jednostavno. Što ako se tresem da ne mogu govoriti ako izađem na pozornicu? Daš sve od sebe, svejedno. Daš sve od sebe. Nema Nadam se najbolje. Imao sam studenticu koja nije htjela držati izlaganje, jer ima baš strašan strah od govorenja, da, strašan strah od govorenja i ne nikako u grupi ili samo dok je sjedila ili sa mnom ako je mogla pričati, ali ispred ljudi nikako. I onda sam pitao ljudi na Facebooku i dali su mi neke linkove kao i govorničke škole, razbijanje straha i razne kao savjete na YouTube, to su mlačenje prazne slame dok ne ode recimo riješiti taj problem koji je očito psihološki, jel? Sad, što Škarić kaže o strahu od govora? Vrlo, vrlo jednostavno je to sažeo, makar ja mislim da iza svega toga postoji još i psihološki aspekt koji možda ne je vezan sam za ovo što on kaže, ali idemo vidjeti što kaže. On kaže, ne postoji strah od javnog govora, nego svega što javno činimo. Općenito treba nastojati da budemo stvarno i u samopercepciji što snažniji i što veći, a ne nastojati samo se prikazivati da smo što snažniji i što veći. I nas je strah razlike da se ne otkrije da nismo toliko takvi kakvi se prikazujemo i zato i sram i strah će se smanjivati ako što više približimo to dvoje i ako što vrijednije i što manje se podcjenjujemo. Dakle, moramo bridget taj gap između kako sebe vidimo i kako nastupamo da bi onda nestao taj strah. Tako je. On također kaže da u govorničkom školovanju sadrži da tu postoje vježbe protiv govorničkog straha. To su samopouzdanje, ekspresija, dominacija i dosta toga se zapravo odnosi na tijelo i disanje i splet vježbi za glas i govor. Da. Imamo tu i rastezanja, izjevanje, opuštanje, duboko donje disanje, pojačano samoslušanje, snažno izgovaranje, no to nije sve, nego i učenje obrascima i planiranje jako je važno i sve to čini govornika samopouzdanja. Da, kad smo pitali Tenu, kad je bila u epizodi, bila je rekla da je dosta i do disanja, da ljudi jednostavno ne dišu dobro i uspaničare se za toga. I onda ima nekih priprema kao pretjerano izgovaranje, tipa kao ja ću sada pričati, kao da je to isto jedna od vježbi. Ali dosta tu ima, dakle, vjerojatno i psihičkih stvari koje treba riješiti sa tim govorničkim školovanjem, da? Ali praksa najčešće, da, kod većine ljudi, dakle, nije stvar psihičkih nekih kočnica, nego je praksa. Mi smo imali astronomsko društvo i mi smo u 4. razredu osnovne već izlagali radove pred komisijom na županijskom natjecanju. Zamislite kako se onda osjeća.
Ali kad to napraviš u 4. razredu osnovne, onda već kad kasnije odeš, da, onda je sve lakše. Da. Iako je recimo kod nastavničkog smjera, kad smo studirali, nije bilo prakse do 5. godine, što smatram katastrofom. Da. I to isto, kako će nastavnik biti samo pouzdan, vješt, ako je samo jedan semestar nešto tobože izlagao. Da, zapravo si samo usvajao teoriju čisto. Da, pa da. Onda što imamo dalje? Mrzim svoj glas. Tako smo stavili podnaslov. Mrzim svoj glas. Znaš ono kad ljudi se čuju pa kažu Isuse, ne mogu se slušat, ne mogu se čut, to nisam ja. Šta misliš zašto je to tako? Sjećam se toga kad su tek izašle mogućnost glasovnih poruka na WhatsAppu. I da poslušaš svoju snimku i misliš se, je li moguće da ovo ljudi čuju? Da. Tako je meni bilo s podcastom kad sam krenio isto, još prije tebe, zlatni dani, kad sam nešto, Isuse, ne možeš vjerati. Ali onda s vremenom se navikavaš. A zašto nam se gadi glas? Da, mi se zapravo ne čujemo kako stvarno zvučimo, jer ono kako se mi čujemo zapravo je zvuk koji prolazi izvan zraka, kroz tkivo glave i kad se čujemo na snimci, gadimo se sami sebi jer je riječ o nekakvom otuđenju, to nisam ja, da imaš osjećaj da je to neko drugi. Kroz glasnice vibrira lubanja i čuješ se drugačije nego što se nekom drugom čuješ, to je nevjerojatno. Bizarno. A svijest je, kaže Škarić, prvi korak, kao i za sve, snimajte glas i tako se privikavajte na njega. Tak je meni bilo. Prvo snimaj glas, privikavaj se na njega, i navikneš se i onda je čisto stvar navike. Da, i neki ljudi ne vole svoj glas, ali ipak su... Neki su pak u otporu ako kažu da im je glas loš, nepopravljiv i sad tu on imaš sve tehnike. Ovoj Teni je u Demostenu došla žena koja je rekla ljudi kažu da loše zvučim i moram to promijeniti. Da. I kako to promijeniti? Pa govorila je o meketavosti. Znaš nanny fine, kako zvuči. Da. Doslovno tako govoriš cijeli život i to možda nije objektivno ugodno ili što god značilo ili ne paše ima neki ozbiljni posao gdje moraš izlagati nešto i onda radi na smanjenju nazalnosti, meketavosti i tako dalje. Ali ima čak i nekih podcasta koje ja slušam gdje voditelji nemaju, možemo reći, tradicionalno jako ugodan glas, ali sadržaj bude toliko dobar i njihova emocija koju oni prenesu kroz te epizode bude ti odgovarati. I onda na kraju krajeva navikneš se i na glasove koji ti možda na prvu baš i ne odgovaraju. Dobro. Ajmo dalje, još imamo puno za proći. Da. Retorika i marketing, nekako smo se već doticali toga. Umjetnost uvjeravanja putem reklama. Mi smo radili slogane, marketinški jezik. Dakle, reklame su dio te javne komunikacije koje je cilj, dakle, onaj AIDA, formula, dakle, attention, interest, desire and action. AIDA, da. Da ljudi kupe zbog tvog uvjeravanja. I tu Španjo Marković navodi da želiš pobuditi osjećaj kod potencijalnih potrošača u kojem govor igra naravno ulogu. A autori knjige Retorika i društvo, Kišiček i Stanković, navode i primjere o tim reklamnim jezicima i izboru jezika, strategije, pa kao kako su reklame za čišćenje usmjerene prema ženama, apeliraju na praktičnost, uštedu vremena, novca, a s druge strane dječje pelene, odjeća apeliraju na roditeljsku sigurnost, toplinu doma i slično. Zapravo svemu ovome smo više manje govorili u sloganima, koja je bila jako i zabavna epizoda, ali je i edukativna, zato što sve ove marketinške neke metode i retoričke metode smo spomenuli u toj epizodi. Da, volio bi da pređemo na ovo retorika i politika. Etos, patos i logos, što nismo ranije spomenuli, a to je Aristotel definirao ovdje sa 3 tipa uvjeravanja. On je rekao da je etos etički tip koji označava karakter i reputaciju, patos emocije, a logos je logički tip koji označava argumentaciju logičku i najuvjerljiviji govor je onaj koji objedinjuje sva 3 tipa kako bi postigao cilj, a to je uvjeravanje. I onda smo rekli, onda je rekao da je etos na prvom, da je onda primarni element bio logos u to antičko vrijeme, sekundarni etos, dakle etika i onda patos emocija, a danas je, kaže, etos na prvom mjestu, karakter, reputacija, pa onda emocija, pa onda logos na trećem mjestu, to nam iznosi Marković. To se sve mijenja kroz vrijeme, da. A imamo onda logos i rupe u političkim govorima.
Dakle, puno smo se dotakli politike u ovoj epizodi, ali dosta se isprepliče. I ta super knjiga od Kišičeka i Stankovića, jel da, znači retorika i društvo. Da. Oni donose nekoliko namjernih logičkih pogrešaka koje se često koriste u komunikaciji političara. Ovo je kao spin, kao namjerne greške zapravo da bi se izvukao iz nečeg. Jel? Mutacio kontroverse, to je promjena teme, jel da? Znači nisi stručan kao političar govornik u području i mijenjaš tema i to je jako vidljivo, to je ono čak i prosječan slušatelj vidi. Da? Da, onda imamo kvalifikacije i etiketiranja, to su riječi koje se pridodaju činjenicama, izriču stav ili mišljenje o nekim postupcima, bez argumentiranja. Pa da, nema osnove, nema realne osnove. Pokušam sjetiti neki primjer za ovo. Pa to je ovo Milanović i Plenković. Baš sam se njih sjetila. Da. Onda poziv na sažaljenje, često korišten kako bi stekli naklonost. Dakle, dopustit ćete da mladi i dalje odlaze iz Slavonije, kao igra se na emociju, jel da? Znači, to je jedna od tih rupa u logosu, jel? Onda imamo dalje pogreška koja je cilj zastrašiti sugovornika ili slušateljstvo kako bi se postigla poslušnost. Da. Na primjer, ako ne riješimo pitanje uvoza i izvoza hrane, bit će gladnih. Pa da, igra se na to kao prijetnja nekakva, jel? Zastrašiti argumentum ad baculum, jel? I naravno, možda najčešći, pogotovo u našoj politici, ad hominem napad, argumentum ad hominem, argument protiv čovjeka, a ne na osobnoj razini, a ne na ono što predstavlja, jel? Oni su lopovi, HDZ, SDP, svi su isti. Dakle, to je ad hominem napad, jel? I što još imamo još logičku pogrešku koja sadrži temelje za osjećaj ljutnje. Najčešće se pojavljuje kod pitanja genocida, stradalih u ratu, nasilju i sl. Da, nešto što kažeš na temelju te emocionalne odgovora na osjećaj ljutnje. Da. Evo, to su bile, dakle, logos rupe u političkim govorima koje nije toliko teško uočiti na političkim govorima. Pogotovo kad ih slušaš svaki dan. U debatama to ne prolazi, da. Dobro, za kraj ćemo malo govoriti o poznatim govorima koji su mijenjali svijet i nas. Ne znam, jel ti baš imenom i prezimenom neki govor ili govornik ostao u pamćenju? Pa naravno da svi znamo one najpoznatije. I have a dream i ostalo. Tako da pročešat ćemo malo kroz te i koje su oni imali I have a dream, to mi se sviđa, da. Sanjam da će moje 4 malene djece jednog dana živjeti u naciji u kojem im se neće suditi prema boji njihove kože, već prema sadržaju njihovog karaktera. Danas imam san anafora. Da. Jedan od najpoznatijih govora na svijetu. Da. I to je najčešće i citirana fraza imam san. Kažu da se pojavljuje 8 puta, dok King za svoju publiku slika integriranu i ujedinjenu Ameriku. Da, ima još tih anafora, ali 100 godina kasnije nikad ne možemo biti zadovoljne. S ovom vjerom, napokon slobodna. Jel? Da. Meni je jako dobar Kennedyjev govor o mjesecu. Odlučili smo ići na mjesec neki 9 godina prije nego što će se napokon sletiti na mjesec. Kad on kaže, odlučili smo ići na mjesec u ovom desetljeću i raditi druge stvari ne zato što su lake, nego zato što su teške. To je vrlo učinkovita rečenica bila. Jer taj će cilj poslužiti za organizaciju i mjerenje najboljeg od naših energije i vještina. Jer je taj izazov onaj koji smo spremni prihvatiti, onaj koji ne želimo odgoditi i onaj koji namjeravamo pobijediti i drugi također. Jako je dobar taj govor njegov, jer je sve što smo danas naveli, poziv na akciju. A kad u jednom trenutku ima anegdotu, pa kao pitate se zašto mjesec, i onda daje anegdotu kao kad su pitali planinara nekog vrhunskog koji je svoj Everest, kao zašto se penio na Everest, kaže pa zato što je tamo, zato što je tu, pa onda on kaže pa i mjesec je tamo. Kušti paralelu između planine na zemlji, pa i mjesec je tamo. Da. A jedan od mojih najdražih govora je admirala William H. McRavena. Čitao sam i njegovu knjigu. On je držao commencement govor od nekih 20 minuta na University of Texas. On ti je uzeo događaj iz svoje karijere iz vojske i naveo ih kao analogije, odnosno kao primjere za život. Počinje s tim da ti kaže napravi krevet ujutro, sredi krevet, jer to smo u vojsci morali svaki dan. Znači moralo je biti ovako i opisuje doslovno kako je to trebalo biti. Ako nije valjalo, ako nije bilo savršeno, morao si raditi ovoga. I dižu si se u 5 i to je prvo što si morao raditi. On kaže, napravi krevet u životu jer to ti je prvi cilj tog dana i prvi mali zadatak. Pobjeda. Da, i prvi mali zadatak. I ako ne možeš mali zadatak napraviti,
Kak ćeš veliki zadatak? Da. Kaže, ako budeš imao loš dan, doćeš na kraju dana u svoj krevet koji je napravljen. Tako je, točno. A i ne samo to, nego negdje sam čula informaciju da kad je krevet neuredan, to znači da ti je 70% sobe neuredno. Zato što krevet zauzima većinu sobe u većini slučajeva. Neugodno što nisam pripremio tebe. Uglavnom, jako je dobra taj njegov govor. Druge analogije iz tog njegovog govora su bile tipa kao... imali su Navy Seals, znaš, marinci, imali su treninge gdje kao morali su plivati, pa su rekli kao ako ne bi trebalo biti morskih pasa. I rekli su im, ako vam dođe morski pas, neće se vjerojatno dogoditi, ali ako se dođe, skupite svu snagu i kad krene prema udarite ga u njušku, kao da nisu vjerovali. I onda im je rekao, to mi je kao u životu. Šta god radili u životu, naići ćete na morske pse koji idu prema vama i ne smiješ se predati. Metafora. I najbolja je, još jednu ću otkriti, a da ne spojlam sve, najbolja je bila kao morali su ranjati po noći ispod broda pa na drugu stranu. I kaže da dogod nisi došao do broda bilo je još svjetlo s obale. Kad si došao ispod broda i morao si nešto napraviti, potpuni mrak, ništa se ne vidi. I kaže, u tim trenucima moraš biti miran. Moraš disat, moraš biti miran i ne smiješ sjebat. Ne smiješ sjebat jer u tom trenutku ćeš vidjeti koliko si dobar. I to je analogija za u životnim najmračnijim trenucima moraš biti najbolji. Ne, to mi je odličan govor. To bi svima preporučio. Ja to s vremena na vrijeme, to je takav govor da ja s vremena na vrijeme to slušam. Da. Kasnije napisao knjigu o tome i mislim o takvim anegdotama i poznati govornik. Je li snimio audio knjigu? Vjerujem da, audio knjigu sam slušao. Slušajte našu epizodu, audio knjigama. Zapravo smo sve pokrili. Onda imamo znamenite govore u Saboru, sad ćemo ih brzinski analizirati, jer ova epizoda... Pa nećemo analizirati, jer nemamo vremena više, ali ćemo... Znači, na stranici Sabor.hr imate znamenite govore, kompletno. Tu je govor Ivana Kukuljevića-Sacinskog, to je prvi povijesni govor na hrvatskom jeziku, 1843. poziva na uvođenje hrvatskog jezika u škole. Do tad su svi bili na latinskom jeziku. Znači, imaš cijeli govor, on počinje, čekaj, sad ćemo pročitati. Preuzvišeni gospodine grofe i bane, presvetli velmože, slavni stališi redovi. Kao što svaki pravi Harvat i Slavonac, tako sam ja s velikom zaista radostju i unutrašnjim ushitjenjem razumio da i tako dalje, nećemo se sve čitati. Ali baš je lijepo pročitati onak i vidiš da je to drugačiji hrvatski. Da? Je, poetično dosta. Onda imamo još jedan poznati govor Franje Tuđmana u Saboru 30. svibnja 1990. Da, on je to je sad već hrvatski koji nam je malo bliži, ali osjetiš tu svečanost. Štovani zastupnici, cijenjeni gosti i svi nazočnici u ovom povijesnom zasjedanju Hrvatskog sabora, želim se prije svega zahvaliti u ime predsjedništva Hrvatske, volio bi da mogu Tuđmana svoje osobno ime, povjerenju što ste nam očitovali izborom na ovu časnu i odgovornu dužnost. Sve je nekako uzvišeno. A imamo i ove, spomenuo si ih više puta. Da, commencement. Znači, njima je cilj motivirati za život, jel? Ove što diplomiraju, da, ali nasmijati im, dati takve anegdote. I nećeš, znaš, dovesti nekog... Mislim, dovodili su LG-a, znaš, na Harvard. I sad, to je onak fora jer ti sad, ljudi će otići u različitim smjerovima, ti trebaš čuti od uspješnih ljudi, ne nužno vezano za tu struku. Ali onda je recimo ovaj Tim Minchin, što sam ga slušao, koji ima svoj commencement govor, poznati pjevač kojeg su pozvali na njegovo sveučilište, dali mu doktorat, pa je držao govor, pa su rekli kao kako je bio na motivacijskom govoru gdje je kao planinar koji je izgubio ruku, govorio o salesmanima, znaš, uredskim ljudima, tipa o svom životu i kao da mu je to bilo čudno šta će kao prodavač naučit od planinara. Koje poveznice? Da, koje poveznice, kao tipa ako je analogija to što je on izgubio ruku i penjao se na planinu trebalo biti kao za ovog što prodaje, kao metafora za život i kako prodati što više, da će to biti dosta opskurno, da neće shvatiti. Tako je, dosta je duboko. Tako pa onda kaže, zato ću ja danas pričati o šta savjeti za život, što sam ja naučio, kako se približiti vama, da mladim ljudima od 18 godina ili... Tako je. Ne, od 18, 24, koliko već. Da ih ohrabriš i inspiriraš. Da. Ok, znači ti commencement govornici, to je dakle na sveučilištima u Americi, mi nismo imali nikakvog govornika, jel da? Da, nismo. Imaju onaj valedictorian, to je kada najbolji studenti drže te govore na kraju, ali da,
kaže, u tom uvodnom govoru svjetska prvakinja u javnom govorništvu tvrdi da bi najbolje trebalo biti autentičan, ali i dijeliti priče o neuspjehu i mudrost koju si naučio od neuspjeha. Jel želiš ljudima kroz taj govor poručiti kako se izvući iz neuspjeha? Da, ali humor, ne samo to. Da, humor je uvijek tu prisutan. I vjerodostojnost, jesi li netko ili nešto. I priprema, odnosno vježbanje govora ili angažiranje izuzetnog pisca govora. A kad smo kod pisaca govora, jel bi mogla biti pisac govora? Znaš političari svi trebaju pišce govora, spisatelji govora. Imam osjećaj da bi za to, ok, to je vještina sigurno, ali vjerojatno to iziskuje puno kreativnosti i inspiracije. Da, pa naravno. To je jako zahtjevan Oni posao. moraju biti sposobni, ali moraju jako blisko surađivati s predsjednikom. Tako, poznavati predsjednički govore, poznavati njihov rad. Oni i rade tamo, je gledano House of Cards. Sa Kevin Spacey, da. Tam se i govornik vidi, jel? Obama je imao 9 pisca govora, jel? I oni žive tim ritmom, oni idu Air Force One, oni lete s njim, jer rade na govoru, gledaju, znači sudjeluju, nisu odvojeni, jel da? Tu je i značajno ime Ted Sorensen koji je za Kennedy-a pisao, on je bio njemu i savjetnik, tako da vidiš koliko je to blisko zapravo predsjedniku funkciji, jer moraš razumjeti njegov da. Ali osim što je, pisao je govore, bio je savjetnik, uz njega je bio svaki dan. Da. I bio je, kao što si spomenuo, u savršenoj poziciji da razumije njegov i bitna je ta intelektualna usklađenost, tu konkretno njih dvojice, koja je bila takva da je teško sa sigurnošću utvrditi tko je od njih dvojice pravi, pod navodnicima, otac neke rečenice koja je postala slavna. Da. To je baš zanimljivo. Što se tiče samih pisanja govora, znači moraš, kako oni zapravo surađuju, znači izvršni organ, govornik i pisac govora, pa izvršni organ, odnosno predsjednik u ovom slučaju daje točke koje želi obuhvatiti u govoru, a zatim autor govora vrši vlastito istraživanje kako bi dočarao taj govor anegdotama, primjerima. Znači, on se, nije samo da mu ovaj recitira, znači nije to takav način, jel, daktilografija ili nešto, nego sam pisac govora vrši vlastito istraživanje kako bi dočarao govor anegdotama, primjerima i kako bi približio ovo što ovaj predsjednik želi reći općem puku. Da, to je zaista zahtjevan posao. Da. I kao i uvijek ti tekstopisci će razmotriti publiku za govor, koja može varirati od sastanka čelnika zajednice u gradskoj vijećnici do međunarodnog foruma vođa i tako dalje. Spomenuli smo i djecu u vrtiću, znači ta publika je stvarno može biti raznovrsna. Svašta smo pokrili. Htio biš za kraj recimo o fonetici reći, to je dakle, ovo kad nam je Tena bila, pitao sam šta je fonetika, jel? Kaže da je to najčešće ljudi ne znaju šta je, pa recimo eto da opet to sad ovdje definiramo, rekla je znanstvena disciplina koja istražuje obilježja ljudskog glasanja, naročito glasova u govoru. I na fonetiku imaš kao smjer govorništvo na Filozofskom Zagrebu, to je studij govorništva, doprinijet će se stručnosti obrazovanih fonetičara u profesijama podučavanja govora i govorništva, dakle govorničke škole, jel da, ili fonetičari rade primjerice na HRT-u, na televiziji, s novinarima, voditeljima, spikerima, kad moraju usavršiti taj standardni govor. Ne da je Bože slučajno da ne priča tako, dakle konstantno pratiti, savjetovati, analizirati. Poslušajte epizodu o preskriptivizmu. Da, vezane epizode su, dakle, Tena Žganec, naslov epizode dobar govor čini veliku razliku u tome kako nas percipiraju. Da, to je njena rečenica. I ona je iz Demostena, dakle, fonetičarka, znanost o govoru, rekla je, dala je primjere kako radi, snimanje, meketavost, nazalnost, otklanjanje od problema s disanjem do moduliranje glasa, gdje mumljaš, kako otvaraš usta, i mislim da bi svi zapravo trebali proći to, pogotovo mi koji sam... Definitivno, svi. Bez obzira na to jeste li vi predavači. Znaš što si rekla za snimanje, pa kao si otkriješ. Sad oni imaju metodu da snimanje, ali stavite u kut ili si ovako staviš ruke iza ušiju kao da se stvoriš surround i onda govoriš i kaže da je to čak bolje od snimanja jer je neposredno. Čuješ se odmah da govoriš. Da. I u kut da onako odjekuje i onda se bolje čuješ. Isprobala to kad? Nisam se snimala iz kantuna. I za kraj smo imali nešto iz
klasične gimnazije, oni imaju nastavu govorništvo od 95. i prva škola u Hrvatskoj koja je taj predmet uveden i surađuju sa fakultetom filozofskim, s odjelom za fonetiku. I zanimljivo im je kad su pitali svoje učenike, svoje polaznike, što misle o tom predmetu i je li govorništvo dostatno zastupljeno. Što su rekli? Katja, učenica 2. razreda, kaže: mislim da u obrazovnom sustavu u Hrvatskoj govorništvo nije dovoljno zastupljeno jer se mnogo mladih osoba boji ili srami izići pred publiku i izlagati svoj govor. Retorika bi u tome mogla pomoći mnogima. Da, je li dovoljno zastupljeno? Leda kaže nije ni približno zastupljeno na ovaj način kako je to bilo tijekom povijesti i retorička znanja se nažalost malo koriste u odnosu na prije. Bilo bi idealno da je retorika fakultativni nastavni predmet, ne nužno obvezni, ali svakako da je ponuđen u svakoj školi. Da. Vidiš, svi se slažemo. Da, i sada prošli su taj fakultativni predmet u školi i što kaže Vita, učenica? Vita kaže: vježbe za govor će mi definitivno koristiti u usavršavanju dikcije. Njih ću koristiti usput u bilo koje doba dana, ne nužno prije držanja govora ili bilo kakvog javnog nastupa. Pri pisanju čak najkraćih govora sigurna sam da će mi dobro doći znanje o organizaciji govora i kaže: u svakom dosadašnjem slaganju govora najveći mi je problem bio postaviti strukturu. Otkad pohađam retoriku, postavljanje strukture u govoru nije mi više toliki izazov. Fantastično smo stavili Vitu za kraj, jer mislim da ona govori o važnosti svjesnosti o govoru, edukaciji o govoru i govorništvu koje nije umrlo, nego je i dalje prisutno. Iako je u digitalnom svijetu Instagrama i svega i prezentacija, to je puno manje. Puno je vizualno više dobilo na dojmu u zadnje vrijeme nego... To još više kvari to usmeno izražavanje, nažalost. Da. Ali marketing ništa. Ljudi odlaze kod tene, prodaju. Ljudi koji su poslani, ljudi koji ne prodaju, ali dolazi popravljati glas, jer su im, ne znam, rekli u firmi da ne mogu tak zvučati ili nešto. Da žele raditi na sebi. Kao što želiš učiti strani jezik, tako ljudi žele poboljšati svoj glas, svoj govor. Eto, glasamo da se retorika uvede kao, ja bih čak rekla, i obavezan predmet. Može biti jednom tjedno, ali... Meni je žao da nije bilo, meni je žao da nije bilo, jer mislim da bi mi korisno bilo kasnije, ali to nije izlika. Da. Možeš ići lijepo na tečaj kod tene, možeš promatrati govorničke škole, pronaći materijale, pročitati temeljci suvremenog govorništva i Veškarića, koja je zaista Biblija, ili ako ste više o marketingu, moć uvjeravanja autorice Španjol Marković, tako da nema izlika nekako za to. Da. I uvijek se možete snimiti, poslušati, ne mora nitko znati i vidjeti imate li kakav problem, a i mi kao laici, kao nestručnjaci na ovom području možemo uočiti što nam dobro zvuči i u čemu ako ništa drugo, pišite u YouTube Commencement Speakers, jel da, ako znate engleski, slušajte te govornike, ja bih preporučio tog Admirala McRavena, Steve Jobs, 2005. Stanford, odličan, Obamini govori su super. I govornička škola i Veškarića. Da, govornička škola. Kakve besplatne reklame. Molim vas, financirajte nas. Toliko od nas za danas, bili smo sažeti, imali smo strukturu. 2 sata sažeti, imali smo strukturu. Retorika je još jedna epizoda, Anja, 128. Jesi zadovoljna? Jesam, ovo mi je sad, kao da sam znala da će mi biti jedna od najdražih. Jer smo i ti ja imali puno i primjera i svatko ima iskustva s ovima u životu. Da. I često možda čak i ne priznajemo si da bi trebali pomoći. Mislim u smislu govora. Evo ga, Gaj je lud. Da. Mislim da smo dali dole primjer. Ali opet, ako smo nešto krivo iznijeli, dakle, nismo stručnjaci za govorništvo, dakle, koristili smo izvore. I eto, nadam se da smo vam dobri, da niste ugasili epizodu. Podržite nas ako vam se sviđa što radimo, podržite nas. Na akciju, ajmo Gaj. Call to action za kraj. Ako vam se sviđa, vaše djeci će ovo pomoći. Podržite nas na buymeacoffee.com /BSJV. Poveznicu imate u opisu svake epizode. Možete nam donirati kavicu, 2-5 eura, ili nas mjesečno podržati pretplatom od 5 eura i skupljamo za novu opremu i bit će nam drago čuti vaše dojmove. Javite nam se na Instagram, Facebook ili Twitter, imamo kanale, ili na mail, tamo isto piše, i predložite temu. Mi uvijek smišljamo teme, zašto ne biste vi smislili teme da mi ne moramo. Da, slobodno se javite. Tako da slobodno se javite. Ovo su bliski susreti jezične vrste, svaki tjedan jezična tema. Svaki tjedan jezična tema jedan. Pokušao sam. Dobro, Anja, hvala ti puno i čujemo se idući tjedan. Hvala tebi, slušamo se.